Dobar dan. Vijesti Vinkovačke televizije počinjemo vješću o požaru koji je rano jutro zbuknuo na zgradi skladišta i sušare Pika Lipovac u Lipovcu. U gašenju požara sudjelovali su vatrogasci DVD-a Nijemci, Lipovac, Otok i Komletinci, te javne vatrogasne postrojbe iz Vinkovaca. Prema prvim saznanjima ozlijeđenih osoba nema, rekao je glasnogovornik Vukovarsko-srijemske policije Luka Barunčić, dodajući kako se u skladištu nalazio uskladišten luk. Požar je lokaliziran i ugašen tijekom dopodneva, znači od lokalnih vatrogasnih, dobrovoljnih vatrogasnih društava i uz potporu znači javne vatrogasne postrojbe grada Vinkovaca. Na svu sreću u požaru nije bilo ozlijeđenih osoba, no međutim nastupila je velika šteta koja se mjeri u milionima kuna. Povodom obilježavanja Dana pobjede i domovinske zahvalnosti, Dana hrvatskih branitelja i 16. obljetnice vojno-redarstvene akcije Oluja, podno spomen obilježe na memorialnom groblju žrtava iz domovinskog rata u Vukovaru i izaslanstva Oružanih snaga Republike Hrvatske, Policijske uprave Vukovarsko-srijemske, Vukovarsko-srijemske županije, grada Vukovara te koordinacija proisteklih iz domovinskog rata položila su vijence i zapalila svijeće. Vrijeme je cijele godine da položimo cvijeće, zapalimo svijeće za naše najmilije kojih više nema s nama, koji su htjeli svoju domovinu Hrvatsku. Evo mi smo srećom ostali živi, nažalost puno ima žrtava u Republici Hrvatskoj, a mi svi zajedno se moramo truditi da našu domovinu učinimo što ljepšim, što boljom. Istim povodom, zbog kojega su danas na Vukovarskom groblju položeni vijenci, u Vinkovačkoj vojarni Bosut upriličen je dan otvorenih vrata vojarne. Tijekom godine učini se to u dva navrata. Uz Vinkovačku vrata su otvorila i vojarne Bjelovar i Ogulin, vojna zračna luka Zemunik i ratna vojna luka Lora. Osma je godina kako se organizira dan otvorenih vrata vojarne, a u Vinkovcima su najveće zanimanje za sadržaje koje su im ponudili u vojarni pokazala djeca. Eto, malo smo vidjeli kako to u našoj hrvatskoj vojsci, jel? Lijepo je. Eto, mi smo iz centra za rehabilitaciju Mala Terezija, malo smo došli obić, dječki su prezadovoljni, malo su obišli, vidjeli kako je, šta je, super. Predivno, fino. Vole to djeca, volimo i mi vidjeti. Cilj ovog otvorenih vrata je da hrvatski narod, odnosno građani Vinkovaca i okolice, mogu uvijek znati da smo mi otvoreni, u pravom smislu prema građanstvu i da smo sastavni dio ovog grada i Republike Hrvatske. Sport. Nogometašice hrvatskog prvaka Osijeka u okviru priprema za nastup na jednom od kvalifikacijskih turnira Europske lige prvakinja, koji će od 11. do 16. kolovoza biti održan baš u Osijeku, odigrale su utakmicu kontrolnog karaktera protiv bosansko-hercegovačkog prvaka SFK 2000 Sarajeva. Osječanke su u ovoj utakmici bile dominantan suparnik, osobito u drugom poluvremenu, a u konačnici su pobijedile rezultatom 4:1. Znači li to da su napokon spremne za europski iskorak? Što se tiče psihičke, fizičke spreme, da je sve u redu. E sad bi trebali još imati malo i sreće i svega ostaloga, koji je sastavni dio toga svega, je to da nas malo i to poljubi. Ja mislim da bi ove godine trebali, ako ništa, onda bi dobiti koju utakmicu. Uz povremenu kišu tijekom poslijepodneva je izmjereno 26 celzijevih stupnjeva. Sutra u unutrašnjosti djelomice sunčano. Kratkotrajna kiša ili poneki pljusak mogući su poneprije u istočnim i gorskim krajevima. Najniža jutarnja temperatura između 14 i 19, a najviša dnevna uglavnom između 27 i 32 celzijeva stupnja. Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti Vinkovačke televizije. Hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.